U Sarajevu je jedna od važnijih ulica dobila ime po Strossmayeru. U Sofiji, Bugarska i Beogradu, točnije Zemunu, također postoje ulice koje nosi ime Josipa Juja Strossmayera. Jedna od glavnih ulica u Osijeku, koja Štrusika. Đakovački trg ispred Đakovačke katedrale se također zove njegovim imenom. Dvorana na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. U Pragu je njegovim imenom nazvan. Ulice u mnogim hrvatskim gradovima i mjestima. I uz brojni subjekti i udruge ulice mjesta. Njegova se bista nalazi na rondelu osječkih velikana u tvrđi. U Osijeku se njegovim imenom nazvano sveučilište. Josip Juraj Strossmayer je bio hrvatski biskup, teolog, političar, utemeljitelj središnjih hrvatskih znanstvenih i kulturnih institucija, te pisac i mecena. Bio je jedna od najznačajnijih i najutjecajnijih hrvatskih osobnosti 19. stoljeća. Za vrijeme održavanja prvog Vatikanskog koncila, biskup Strossmayer došao je u težak konflikt s većinom koncilskog tijela. Sporno pitanje je bila dogma o papinskoj nezabludivosti, za koje je biskup smatrao da će nepotrebno smanjiti mogućnosti ujedinjenja sa pravoslavnom crkvom. Njegov konstruktivan otpor, nažalost, postoje predmetom krivotvoritelja, koji su 1870. medijima prostrali izmišljeni govor u kojem se biskup osvrće na neutemeljenost mnogih dogmi katolicizma. Imao je brata blizanca koji je preminuo brzo nakon rođenja. Roditelji su dječake planirali nazvati Josip i Juraj. Budući da nisu znali koji je od njih preminuo, preživjeli blizanac od tog trenutka nosi ime Josip Juraj. Josip Juraj.